Lijep pozdrav! Na stotine ljudi radi na jednom filmu. Od scenarija do velikog platna put je dug i naporan, a krajnji rezultat neizvjestan. Hoće li se film dopasti publici? Pitanje je koje sigurno svaki redatelj, scenarist ili glumac postavio sebi tokom rada na njemu. Iako nesigurni, svi oni požele ostaviti trag u filmu na čijem su radu sudjelovali. Pa između ostalog najčešće ubacuju nekakve pop referencije koje nemaju apsolutno nikakve veze s radnjom niti vremenom u koje se ona događa. Velika je želja ljubitelja filmova otkrivati takve skrivene poruke, a često prođe i više godina nakon čega netko otkrije što niko do tada nije primijetio. Donosim vam 5 detalja iz filmova koji ste sigurno gledali, ali ih poput mene niste nikad do sada primijetili. R2-D2 i C-3PO pojavljuju se u filmu Indiana Jones. Roboti iz Star Warsa, Zvjezdanih ratova, se 2 puta pojavljuju u prvom filmu o Indiana Jonesu, i to oba puta kao hieroglifi na zidu. Prvi put u trenutku kada Indiana otkriva škrinju, a drugi put u puno većem formatu na zidu iza Jonesa i Salaha dok podižu škrinju. Toy Story je puna posveta isijavanju. Serijal Priča o igračkama je puna posveta klasiku Stanleya Kubricka. Najučinljiviji od svih je tepih iz Sidove kuće u prvom dijelu koji je identičan onome u hotelu Overlook iz Isijavanja. Gdje je Jura? U Apokaliptu. Poprilično bizarno, pa čak i za Mela Gibsona, u ovom filmu koji prikazuje propast majanske civilizacije tijekom scene naganjanja među hrpom ljudskih leševa, na milisekundu vidimo i čovjeka obučenog u Juru, ili Voldoa, ako vam je draže. Ta scena je uključena samo u verziju filma koja se prikazivala u kinima. Biblijske tablice u filmovima Matrix. Film Matrix Reloaded iz 2003. godine je pun skrivenih poruka. Skrivene su na tablicama automobila. Na početku filma vidimo automobil agenta Smitha sa tablicom IS5416 ili citat iz Biblije Izaija 54. poglavlje 16. reda, koja kaže: Behold, I have created a smith who blows the fire of coals and produces a weapon for its purpose. I have also created the ravager to destroy. Ili ga na hrvatski: Gle, ja sam stvorio kovača koji raspaljuje ugljevlje i pravi oružje po svojoj volji. Ja sam stvorio i kvaritelja da uništava. I na samom kraju, znate li da je Will Smith u filmu I Am Legend, odnosno Ja sam legenda iz 2007. godine, prošao pored postera za film o Batmanu i Supermanu zajedno? Je li on možda predvidio budućnost ili je studio Warner Bros. Još tada znao da će raditi prošle godine, odnosno ove godine, izbaciti film, pa nam je sakrio poruku? U komentarima možete napisati svoje mišljenje o ovome. Ako vam se svidio video, ostavite like, podijelite ga prijateljima ili kome već god. Pretplatite se, što da ne, besplatno je, a mi se vidimo do nekog drugog puta. Pozdrav svima, koliko vas ima.